Katolička crkva u iduću srijedu slavi Svetog Nikolu Tavilića, evo kazat ću Tavilića, vi to već dugi niz godina promovirate, taj njegov naziv, evo možda na početku da spomenemo se onog Tavilić ili Tavelić. Pa, prema povijesnim svjedočanstvima koja imamo o Nikoli, Svetom Nikoli Taviliću, a još više o njegovoj obitelji, a to je rod Tavilića u Šibeniku i u Trogiru, svagdje u latinskom izvorniku je sa i Tavilić, Tavileus. Tako je bio i proglašen blaženim godine 1889. od pape Leona 13. bio je proglašen kao Nikolaus Tavileus Tavilić. Tek je godine 1935. 36. Raznim nepodopštinama intelektualne krivotvorine njegovo prezime pretvoreno u Tavelić sa zločestim nakanama da se zaniječe i njegovo šibensko porijeklo i njegova pripadnost šibenskom samostanu Svetoga Frane. Sveti Nikola Tavilić prvi je Hrvat uzdignut na čast oltara, odnosno prvi Hrvat koji je proglašen svetim. Zbog čega su Hrvati nekako morali toliko dugo čekati, iako su imali bogatu vjersku prošlost? Eto bih, odgovor na to pitanje želio bih i ja znati. Doista je začuđujuće da tako velik broj na glasu svetosti umrlih Hrvata, svećenika, biskupa, redovnika, redovnica, laika, a pogotovo mučenika, kroz stoljeća nisu bili uzdignuti na čast oltara. To je doista zanimljivo. Recimo u našoj franjevačkoj povijesti imamo takozvani hagiologium ili popis svetaca i blaženika ili onih koji su umrli na glasu svetosti, pa to je broj od preko 100 redovnika koji su u 13., 14., 15. stoljeću i kasnije bili tako na glasu svetosti. Ali eto, nije se dogodilo sve do godine 1970. kada je 20. lipnja papa Pavao VI službeno proglasio Nikolu Tavilića svecem Katoličke crkve. Sveti Nikola Tavilić mučen je u Jeruzalemu, nastojao je tamo navijestiti Kristovu radosnu vijest. Evo vi o tome nešto i pišete u vašoj najnovijoj knjizi Isus Krist u islamu. Jest, teško je ponekad razumjeti što se to dogodilo davne 1391. godine kada je Sveti Nikola zajedno sa još trojicom svojih drugova usred Jeruzalema izišao na javni trg i propovjedao o Isusu Kristu kao jedinom spasitelju. Stavljam sav naglasak na tom jedinom spasitelju, jer je u toj riječi zanijekano da nema drugih spasitelja nego samo Isus Krist. Mislim da je potrebno poznavati učenje islama, odnosno učenje Kurana, časnog Kurana, da bi se vidjelo na koji način islam shvaća i prihvaća Isusa. Oni prihvaćaju Isusa iz Nazareta. Ako se ne varam, 92 puta u Kuranu se spominje Isusovo ime i to uvijek na veoma prikladan i častan način, ali oni ne prihvaćaju Krista, ne prihvaćaju da je Isus bio Mesija, da je Isus Krist, da je Isus spasitelj svijeta. Oni smatraju, pojednostavljeno rečeno, da je Isus, recimo to na hrvatski, predzadnji veliki prorok, kojemu je misija bila da navijesti dolazak
posljednjeg proroka, a to je Muhammed. I da kako kada su Nikola i njegovi drugovi navijestili Isusa Krista kao jedinog spasitelja, da si je tada jeruzalemski kadija odmah ih dao uhititi, tražio od njih da povuku tu svoju izreku ili tu svoju propovijed. One nisu htjeli i nakon 2-3 dana uslijedilo je ono što je uslijedilo, a to je da su 14. studenoga 1391. bili mučeni, sasječeni i zapaljeni. Ja o tome evo, nema dugo, nema ni desetak dana da sam dao tiskati knjigu Isus Krist u islamu, i tu spominjem zašto sam i napisao tu knjigu, upravo da bi opravdao ili barem na neki način protumačio koja je razlika u percepciji, u shvaćanju Isusa Krista u kršćanstvu, što je zastupao Nikola Tavelić, a koja je u islamu, što ova knjiga potvrđuje. Mučeništvo Nikole Tavelića današnjim Hrvatima može također biti primjer i uzor. Jest, i u ovoj godini vjere, evo vidim da se o tome već na nekoliko strana govori, jer ako ćemo ozbiljno shvatiti kršćansku, katoličku vjeru, onda ta vjera postaje ljubav prema Isusu Kristu, zaljubljenost u Isusa Krista, a živeći u okolnostima koje su protivne vjeri i vjerskom učenju, nema druge nego žrtvovati se. A vrhunski oblik žrtvovanja za ideale vjere je mučeništvo. I mučeništvo je danas u velikoj cijeni, pogotovo nakon pape Ivana Pavla II., koji je za vrijeme svog pontifikata proglasio brojne mučenike, ako se ne varam preko 1360 svetih mučenika, bilo blaženih, bilo svetih. Naime, njegovo je uvjerenje bilo da su u prevratima i nedaćama, povijesnim nedaćama zapadnog svijeta, od Francuske revolucije pa dalje, kroz Oktobarsku revoluciju, kroz režim komunističkog bezboštva, da su mnogi posvjedočili svoju ljubav prema Isusu Kristu. I on je dao nalog da crkva istraži sve te mučenike i da ih se počasti, jer dok političari u raznim zemljama traže i osuđuju i procesuiraju zločince, katolička crkva traži i proglašava blaženike i svece koji su na veličanstven način dali svjedočanstvo za Isusa Krista, bilo u Francuskoj revoluciji, bilo poslije u Oktobarskoj revoluciji, bilo u Meksičkoj revoluciji, bilo u Španjolskom građanskom ratu, bilo u pogibiji Armenaca i drugdje po cijeloj istočnoj Europi nakon Drugog svjetskog rata, sve do našeg blaženog mučenika Alojzija Stepinca. Štuju li Hrvati danas dovoljno Nikolu Tavelića? Ovo štovanje kao nekako čini se kao da je zamrlo među nama Hrvatima, evo mogu slobodno kazati i ovdje u gradu Šibeniku. Pa ovdje u gradu Šibeniku, ja živim ovdje već 7. godinu, doista sam uvijek slabo raspoložen kada dođe blagdan Svetog Nikole. Zamislite da osim te ulice, evo ovdje pokraj crkve imamo ulicu jednu koja je naslovljena Ulica Svetog Nikole Tavelića, ali nema, nije zaživio u ovom gradu, kao da ne pripada ovom gradu. Ja smatram da bi, kao i u drugim gradovima i u Šibeniku, trebala postojati procesija za blagdan Svetog Nikole Tavelića od crkve Svetog Frane do katedrale ili od katedrale do crkve Svetog Frane. Da to bude fešta ovoga grada, pa to je ipak ne samo prvi hrvatski proglašeni svetac, nego to je i velika dika i čast ovoga grada i ovoga naroda. Nadamo se da će biti u budućnosti, ako do sada nije bilo. Za kraj, kako će izgledati ove godine proslava, kada su misna slavlje?
Misna slavlja su tako raspoređena da ćemo kroz tri dana se pripremati, to je nedjelja, ponedjeljak i utorak, 11., 12. i 13. studenoga, a na sam dan u srijedu 14. na blagdan Svetog Nikole, sve te mise su ujutro u 8 sati, onda pjevana svečana misa u 10,5 sati i na večer koncelebrirana sveta misa svečana sa svećenicima grada Šibenika. I za kraj, važno je možda je zgodno spomenuti kako hrvatski narod, a poglavito Šibenčani, imaju moćnog zagovornika na nebu u Svetom Nikoli Taveliću. Jest, sveti zaštitnik grada Šibenika je sveti Mihovil, koji bdije nad ovim gradom sa svoje tvrđave i čuva ga. Ali veliki zaštitnik i veliki uzor za sve vjernike grada Šibenika trebao bi biti Nikola Tavelić i njegovo štovanje trebalo bi promicati što je više moguće.